Dakle, nisam upoznat s tim slučajem, ali to bi trebalo istražiti. Što se tiče hrvatske ribe, sjećam se jedne zanimljive rasprave u klubu Mosta između našeg državnog tajnika Čikotića i Mire Bulja oko hrvatske ribe. Čikotić tvrdio da je hrvatska riba, može biti hrvatska, ali dok je u hrvatskim vodama, ako ode u međunarodne vode italijanske, onda više nije hrvatska. Tako da naravno da naš riblji fond koji se izlovljava u našim vodama i u našem pojasu, možemo to nazvati hrvatskom ribom, i tu smo isto imali velikih problema s Talijanima oko tog izlova, i zato smo upravo zahtijevali na donošenju isključivog gospodarskog pojasa. Što se tiče ovih tuna, vidio sam te optužbe, mislim da se radi o vijećniku akcije mladih iz Zadra. Ja mislim da oni koji su prozvani bi trebali na to odgovoriti. Dakle, ja o tome nemam nikakvih informacija.